I koji je lijevo ili desno? Lijevo je Kent. A lijevo je, dobro. Znači, gledamo... Znači, Francuska. Ne, papaja. Da bude jasno, je Tomislav krivo rekao, ono je cura. Ono je da, ona je prva cura, ali onda on došao. Iz Francuske, onda je ona. Prvo velike, velike čestitke Vatrinima od svih djelatnika Zoološkog vrta grada Zagreba, posebno od naše obitelji Gibona. Presretni smo i Kent je dokazao da zna i da u njemu isto tako tuče srce vatreno. Vidjeli smo ga danas da je bez ikakve dvojbe posegnuo prvo u francusku kutiju, tako da je prognoza jasna, ali se dosta hranio i iz argentinske kutije, tako da vjerujemo da će biti težak meč. U svakom slučaju neka pobjedi bolji. Finale je za nas u Hrvatskoj, onako bilo jučer.